Tu smo pokraj spomenika kojeg su Karlovčani i Karlovčanke zgradili kao zahvalnost Bogu što su ostali živi nakon jedne pošasti kuge. A mi smo ovdje da spriječimo i zaustavimo tu kugu. I sva druga zla koja se opet nadvila nad hrvatskim narodom. Bijela kuga u nas je prisutna odavno, jer je natalitet u Hrvatskoj sve manji, a smrtnost je sve veća od rađanja djece. Sve je više napuštenih sela i drugih naselja, opet se odlazi u inozemstvo na rad bez nade u povratak. Za Hrvatsku, za koju se stoljećima ginulo, nezaposlenost je 10 puta više nego proizvodnih radnika, a zaposlenih i onih koji rade, a ne primaju plaću, više nego svih zaposlenih.